Grupa hrvatskih, srpskih i slovenskih političara otišla je u emigraciju i 1915. godine osnovala Jugoslavenski odbor na čelu kojega je bio splitski političar Ante Trumbić. Odbor je stupio u vezi sa srbijanskom vladom zbog usklađivanja rada na ujedinjenju. Iako je već Krfskom deklaracijom iz 1917. godine bilo jasno da će buduća država biti monarhija na čelu s dinastijom Karađorđevića, što je bio srbijanski interes, Hrvatska nije dobila nikakva jamstva za očuvanje državnopravnog statusa, koji ne bi bio lošiji od onog u Austro-Ugarskoj. Teško stanje na frontama prisililo je i dvojnu monarhiju na popuštanje, ali u njenu je iskrenost malo tko vjerovao. Tako su južnoslavenski zastupnici u Carevinskom vijeću 1917. godine usvojili i Svibanjsku deklaraciju o stvaranju zajedničke jedinice unutar monarhije. Deklaracija međutim nije imala ozbiljnijeg odjeka. Dan raspada države u kojoj su Hrvati proveli gotovo 4 stoljeća neumoljivo se približavao. ...29. listopada 1918. godine Hrvatski sabor prekida sve državnopravne veze s Austrijom i Ugarskom i proglašava pristupanje novoj državi Slovenaca, Hrvata i Srba. Ta je država trajala iznimno kratko. Suočena s opasnošću talijanske okupacije Jadranske obale, kao i prijetnjama generalštaba srbijanske vojske da će amputirati one dijelove Hrvatske u kojima žive Srbi, delegacija Središnjeg odbora Narodnog vijeća Slovenaca, Hrvata i Srba otišla je u Beograd i, ne držeći se naputaka koje je dobila, lakovjerno pristala na bezuvjetno stvaranje Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Glavnu ulogu u tome odigrao je Svetozar Pribičević, vođa Srba u Hrvatskoj. Svečano je proglašenje bilo 1. prosinca 1918. godine. Tada je regentu Aleksandru, opunomoćeniku srbijanskog kralja Petra I. Karađorđevića, svečanu adresu u ime Narodnog vijeća pročitao Ante Pavelić Stariji. Nova je država, kao tipični produkt takozvanog Versajskog poretka, bila 1919. godine međunarodno priznata na svršetku mirovne konferencije u Versaju kod Pariza. Hrvatska je u centralističkoj i unitarističkoj kraljevini SHS potpuno izgubila svoj subjektivitet, što je sankcionirano i u odredbama Vidovdanskog ustava iz 1921. godine. I ovaj drevni sabor je ukinut. Hrvati, kao jedan od temelja europske civilizacije, smatrani su plemenom jedinstvenog srpsko-hrvatsko-slovenskog naroda, što je Beograd koristio za jačanje svojih velikosrpskih apetita. U početnoj fazi života u zajedničkoj državi reafirmirane su ideje takozvane nacionalističke omladine, šarolike političke grupacije koja je u Hrvatskoj i na drugim dijelovima jugoslavenskog prostora negirala Hrvatsku i svaku drugu posebnost. Za te jugoslavenske unitariste srpstvo je bilo moral i dinamika, a hrvatstvo tek statika na kojoj će se navodno graditi zajedničke vrijednosti. Bilo je to idealno pokriće za nove nalete velikosrpske ideje. Razdoblje između dva svjetska rata jedino je u kojem nije djelovao Hrvatski sabor, tako da čak nikada nije službeno ni potvrđeno da je Hrvatska svojevoljno ušla u jugoslavensku državu. Hrvatsko će pitanje biti središnji problem opstojnosti prve Jugoslavije, dapače i glavni razlog njene propasti u Travanjskom ratu godine 1941.
Još kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca nije ni nastala, a već je zasvijetlila politička zvijezda Stjepana Radića, vođe Hrvatske pučke stranke, ubrzo preimenovane u republikansku. Proročanski je bio njegov govor 24. studenoga 1918. godine na posljednjoj sjednici Središnjeg odbora Narodnog vijeća. Dok su gotovo svi zagovarali žurbu u ujedinjenju, Radić je tražio krajnji oprez i jamstva da interesi Hrvatske neće biti žrtvovani. Te je kobne noći Radić upozoravao. Gospodo, još nije prekasno. Ne srljajte kao guske u maglu. Ne zaključujte jedinstvene vlade s Kraljevinom Srbijom, već zato jer eto, u ime Kraljevine Srbije nema tu nikoga, ništa, osim taj jedan brzojav. A i taj predstavlja nešto sasvim drugo nego vi mislite. Mi smo 3 brata, Hrvat, Slovenac, Srbin, a nismo jedan. Svakoga brata treba pitati. Srba i Srbije tu nema nikako. A mi Hrvati iz Hrvatske, kako smo mi tu zastupani, znadete. Nitko vas i ništa ne goni ako to nije vaša nečista savjest koja vas sili da što brže svršite djelo za koje znadete da ga hrvatski narod neće odobriti, a koje želite što prije protiv njegove volje provesti i tobože učvrstiti. Stjepan Radić se u političkom životu Hrvatske pojavljuje još 1895. godine, kada je sudionik akcije paljenja mađarske zastave prilikom dočeka cara Franje Josipa u Zagrebu. Tada je bio i kažnjen zabranom studiranja pa odlazi u brak, gdje se šire upoznaje s evropskim kontekstom južnoslavenskog pitanja. Godine 1904. zajedno s bratom Antonom osnovao je Hrvatsku pučku seljačku stranku. Bila je to prva stranka koja je i u socijalnom i u gospodarskom smislu bila okrenuta seljaštvu. Ono je početkom ovoga stoljeća činilo više od 80% hrvatskog pučanstva. Uvlačenje seljaštva u politiku pokazalo se kapitalnim potezom upravo u razdoblju nakon stvaranja jugoslavenske države, kada je tu prebačeno težište borbe protiv srbijanskog osiromašivanja Hrvatske. Radić je ubrzo nakon svog proročanskog govora postao karizmatska ličnost s plebiscitarnom podrškom birača, čime je ipak pripomoglo to što je organizirajući i stranačke skupove propješačio gotovo cijelu Hrvatsku. Zato ga je najveći dio hrvatske javnosti slijedio i onda kada je iznenađivao naglim političkim obratima. To je dakako moglo kratko trajati, jer se vođa Hrvatske seljačke stranke nikada nije odrekao svoga temeljnog programskog dokumenta Ustava neutralne seljačke Republike Hrvatske. Kada se 1927. politički udružio i sa Svetozarom Pribičevićem, nekadašnjim fanatičnim unitaristom i liderom Srba u Hrvatskoj, što je otvorilo i mogućnost rješavanja hrvatskog pitanja, srbinska se vlast odlučila definitivno obračunati sa Stjepanom Radićem. Dana 20. lipnja 1928. radikalski je poslanik Puniša Račić u Beogradskoj skupštini pucao u Radića i nekolicinu vođa Hrvatske seljačke stranke. Oštri protesti Hrvata doveli su do brutalne otmazde režimske policije, što su komunisti kasnije tumačili u svoju korist.